U gradskoj upravi predstavljeno je novo lokalno glasilo Crikvenički vjesnik. Prezentaciji su nazočili glavni urednik Damir Konestra, članica uredništva Kristina Grubišić i Silvija Košuljandić, te predstavnici Državnog ureda za reviziju, pročelnik područnog ureda Rijeka Zoran Strenja, pročelnik područnog ureda Pazin Damir Čus, kao i dužnosnici i pročelnici gradske uprave grada Crikvenice. Mi smo raspisali natječaj za izdavanje takve jedne vrste glasila koje će informirati građane grada Crikvenice o svim događanjima vezano za naš grad. Gradonačelnik Damir Rukavina je istaknuo zadovoljstvo uspješno provedenim natječajem za lokalno glasilo na kojem je kao najbolji ponuditelj izabrana tvrtka Komus Media and Marketing iz Rijeke. Jedno ovakvo glasilo je, bez obzira koliko to jednostavno izgledalo, zapravo vrlo komplicirano raditi. Komplicirano zbog toga što se odmah podrazumijeva da je to bilten gradske uprave. A on to niti je, niti smije biti. On mora biti zapravo transmisija između ljudi koji upravljaju gradom i ljudi koji su ih izabrali da upravljaju gradom. Dakle, jedno ovakvo glasilo mora biti javna platforma sredine u kojoj izlazi. Gradonačelnik je naglasio da će glasilo izlaziti dvomjesečno u nakladi od 5000 primjeraka, te će se u suradnji s Hrvatskom poštom besplatno distribuirati građanima. Pozvao je i sve čitatelje da redakciji dostave svoje prijedloge tema kako bi Crikvenički vjesnik što detaljnije pratio teme od interesa za građane. Isto je istaknuo i glavni urednik gospodin Damir Konestra, te pozvao sve zainteresirane da svoje prijedloge, pohvale ili kritike šalju na e-mail adresu redakcije.